Petak je Sabor evo već završio s radom, tako da razumljivo je da je dosta i zastupnika već ima neke terenske obveze. Ja mogu samo reći da sam ugodno iznenađen razinom ovoga skupa. Mm-hmm. Mislite li da je to mjesto u Saboru? U Saboru je mjesto za puno stvari. Dakle, mi imamo mogućnost kao saborski zastupnici organizirati okrugle stolove i skupove ovoga tipa, tako da to je nešto što je od javnog interesa. Ovo što sam vidio, to je na razini znanstvenog skupa. Dakle, prezentirana su isključivo znanstvena istraživanja, recenzirane publikacije, analize i ovo do sad viđeno je doista na visokoj razini.